Rade, prvo niste dolazili, pa niste dolazili. Sad u godinu, dvije, pa 2 puta u Bjelovar. Šta vas je privuklo? Pa nije me privuklo, ja dolazim na pozive. Kako da kažem, čim me pozvao Bojan da dođem, ja sam došao. Hoćete reći Goran? Molim? Hoćete reći Goran? Goran, izvini. Neka, nama su obojica draga i naši su stvarno dobri duhovi ovoga festivala. Ja sam sa Goranom stalno radio. On je radio kod nas i Hamleta na Lovrijencu, bio je sjajan, izvanredan. I uopće s njim sam radio i ovu sada seriju Veliki Pericaj i tako. S njim se uglavnom družim. Ja ću se samo malo vratiti na dramu koju smo gledali. 2007. ste moj obračun s njima malo preokrenuli, jel tako? Sad što ste vi, kako ste se, s kim ste se danas kroz vas se Krleža obračunao? Nisam ja njega uopće preokrenuo što se tiče tekstova, ne. Ja sam samo ovako, bili su faze ovako, kad sam ga najpre napravio 73. godine, sam igrao tu premijeru imao i onda je ona imala svoju formu. I onda sam to igrao sve do Krležine smrti. Kad je Krleža umro, onda sam bio isprovociran jednim političkim govorom o njemu, kao izjavom o njegovoj smrti u novinama, u Vjesniku, koja je bila za mene skandalozna. I onda sam napravio drugu verziju, mislim iste tekstove, ali sam još dodao neke stvari, pa sam onda napravio komentar na taj takav politički govor o jednom najvećem našem piscu. I to je bilo onako baš onako boljševički obračun s Krležom, što ja nisam mogao podnijeti. I onda sam napravio tu stvar u obranu Miroslava Krleže, zapravo intelektualaca. I onda sam tako igrao tu predstavu dalje. Sve te godine, sve do 91. godine, kad sam je zadnji put igrao u Pakracu, u 6. mjesecu, molite. I onda nisam više igrao to. I onda sam 2005. zapravo je bila ili 2007. Je bila naša godina Miroslava Krleže, kad je Lenka izvršila onu divnu predstavu 1918. sa božanstvenim Glogovcem, koji je igrao fantastično tamo u toj predstavi, i Mokrović i cijeli naš ansambl. Onda sam ja obnovio tu predstavu. I mislio sam da li ću znati tekst, jer tekst nije postojao samo u mojoj glavi, jer ja sam to zapisivao iz Krležinih knjiga na ceduljice i tako dalje. I onda sam ja izgovorio taj tekst bez greške na probi. Da li možete zamisliti? Od 1991. do 2007. I onda sam igrao tada i onda sam još odigrao možda 2-3 puta samo tu predstavu. Jer ona zapravo, što je tužno na neki način, na neki način više ne korespondira sa publikom tako kao što je nekada korespondirala. Nekada se publika smijala na svaki treći taj stih Krležin. A danas je, nakon ovog iskustva koje smo mi prošli, jer Krleža tu govori o tim glupostima našim vjekovnim, ali mi smo živjeli u jednoj zemlji gdje nije bilo rata. Odjedanput smo mi doživjeli taj sukob, kao tog bratstva jedinstva više nije bilo, zapravo ukaljano je bilo i prezreno, i to jedanput je gorko. Tako da ljudi to sad više sa nekom gorčinom gledaju i gotovo nesnalaženjem. Tako da ona u stvari uopće nema više smisla. To sam shvatio i jučer, bez obzira što me publika lijepo primila i tako dalje i volila me, mislim. Ali igrat ću sad u Sarajevu 12. još i u Travniku sam obećao da ću doći na taj festival i to ću odigrati i onda više neću to igrati. Jer je, kako da kažem, nema tu, kako da kažem, konekciju sa gledalcima, jer gledalci su više ranjeni sa bližom stvarnošću. Jel? Što im podariti onda? Kako ih vratiti? Pa onda sam to napravio tako, vidiš, na kraju im pjevam malo. I to je, mislim, dobar što. Onda malo otpjevam i onda publika voli te pjesme
i završim tako predstavu. Još vas želim pitati, imamo intervju nekoliko, počašćeni smo sa velikanima poput vas u našem Bjelovaru i sve pitamo isto pitanje. Zašto je danas lijepo biti glumac, a zašto nije? Pa uvijek je to isto. Znate, to je jedna gorka profesija. Nekada nisu ni bili priznati društveno kroz povijest. Nisu ni sahranjivani u grobovima normalno kroz našu historiju. Danas je glumac, više nije glumac tog kova. Danas ljudi koji se bave tim performansom, kazalištem i filmom, danas zahtijeva se od njih da budu obrazovani, da budu visoki intelektualci. Ne moraju biti znanstvenici, naravno, ali moraju biti upućeni, moraju biti potkovani, moraju ići u korak s vremenom. Danas je gluma jedna druga disciplina. I to jeste jedna vježba duše. Konačno, danas se gluma vraća u ono što je nekada bila, kada je bila vrlo važna, a to je stara Grčka. I tada je bila ta grčka drama užasno važna. Tada su to gledali gledaoci otvorenih očiju i u tišini. Od tih svih divnih pisaca, Sokrata, Aristotela, Euripida, Sofokla, razumiješ. I to je danas, mislim, čini se opet došlo vrijeme da takve filmove gledamo, pametne i dobre predstave. Naravno, u filmovima svega. I film je sve. Ne treba od filma uvijek očekivati vrhunsku umjetnost. Film može biti zabava i zezanje. Ja recimo lično više volim gledati sa izvinjavanjem svim ovim umjetnicima na filmu, ali ja najviše volim gledati u westerne ili neke komedije, ponekad i bezvezne. Malo da odmorite. Naravno da volim vidjeti pravu umjetnost, jel? Ali ona je i tako rijetka. Šutnjom ste bili uz mlade u Srbiji. Jeste. I uvijek sam... Jel gajite nadu u tu mladost koja dolazi? Uvijek ja gajim nadu u mladost. Mladost mora pobijediti. Mora. Ne postoji inače sve mrak, sve inače pakao. Ne može biti sve pakao. U našem životu koji je tako težak i sazdan od dobroga i zlog, ipak na koncu pobjedi dobro na koncu. Naravno, kroz historiju smo svjedoci toga. Evo, bio je i Drugi svjetski rat. Svjedoci smo užasa, fašizma u Drugom svjetskom ratu, istrebljivanja nevinog svijeta, naroda, nacija. I opet smo u takvim sada svinjarijama zbog te užasnog poplave, u cijelom svijetu tog nekog desničarskog s oproštenjem. Nemam ništa protiv ljudi koji misle za kapitalizam ili nešto. Imaju svoje razloge, ali ne može kapitalizam baš se podupirati u njegovim najlošijim stvarima u kojima se pokazuje. On se mora mijenjati. I mijenjao se kapitalizam upravo zbog uspješnog socijalizma. Ali dobro, nisam ja političar, ja sam samo duboko u sebi socijalista. Nina se porodila. Nadamo se da će vaši unučići, vi i ja vjerojatno nećemo doživjeti da jedna generacija ostari, a da ne doživi rat. Pa ne znam. Ne znam da li je to uopće moguće. Ja sam mislio da će to biti moja generacija, pa nije. Ali ipak smo toliko dugo živjeli u miru. Danas mi je žao ove mladosti koje su danas, recimo, 50-godišnjaci, a kojima je život negdje najkreativniji, kad su bili 20-godišnjaci, otišao 20 godina u vjetar. Te mi je generacija užasno žao. Ali mi se veselimo svakom dolasku u naš Bjelovar. Hvala vama. Bjelovar je divan grad. Puno me sjeća na moje Vinkovce. Ima tako divne zgrade, prekrasne. I u tome nekako je više gradski nego Vinkovci, osim što smo mi imali šire korzo. Ali je korzo bilo prometno preko dana, a ovo je fina, baš je lijepo, čestitam. Hvala. Čestitam vam Bjelovarčani na ovom divnom teatru. I na ovom sjajnom festivalu, naravno mom Goranu i cijeloj ekipi koja drži fantastično taj divan festival.